Hvala lijepa. Dobro večer svima. Pozdrav domaćinima. Znači, skoristim samo priliku da pozdravim i predsjednike županijske i gradske organizacije Gotovo umirovljenici zajedno, gospodina Josipa Paladinu i Leoporda Gruppnera. A sada vas nešto pitam. Ovdje je došla pobjednička ekipa, a vi se uozbiljili kao da je pitanje za milijun kuna. A pobjednička ekipa je u vašoj županiji, u vašem gradu. Dajte malo na ručite. Ovdje kad vidim moje balune, imam utisak kao da smo došli na jadranske susrede. Ja sam nadam da nećemo imati zadatak iza ove govorancije skakati u ovih ove propise ovdje. Ali možemo mi to, možemo mi puno toga. A naravno, vi ste ozbiljni i zbog nas. Gospodin Plenković tako kvalitetno obrazloži ovu političku relaciju europarlamentarnih izbora, da su nam počeli i članovi SDP-a prilaziti. Prošle godine jedan od njih je mislio da je HSP Ante Starčević, a Boga mi danas je skoro pa najvredniji član HDZ-a. To je Dragan Milanović. Jer on toliko dobro radi za nas, da mu se stvarno javno trebamo zahvaliti. Naša Ivana tako dobro objašnjava, a stručnjak, vrhunski je stručnjak za europske fondove, da i za svakog skupa je sve veći red onih koji čekaju bilo ova. Ivana, daj sad novce. Jedan od najvećih stručnjaka za europske fondove, dragi moji prijatelji, Ivana Marković. A naša žena, Zolko, predstavnica Hrvata iz Bosne i Hercegovine, je još toliko dobro mobilizirala Hrvate u Bosni i Hercegovini da će ovo biti drugi puta, da neće svi uspjeti glasati, jer toliko je mali broj biračkih mjesta, da svi neće doći na red. Ali žena će napraviti dobar rezultat. Kažem vama dobro, pa što ćete vi sad u Mirovenici, u Briselu, pa šta sad imate raditi u toj koaliciji, pa opa ono. A je jedno prosto pravilo. Preko 75% zakona koji se donose u Briselu definiraju život Republike Hrvatske jer se direktno implementiraju naše zakonodavstvo. I tekako je bitno kako ćemo živjeti u budućnosti. Hrvatska je 1. srpnja postala punopravna članica Europske unije. I neki su mislili kako je sve riješeno. A ćemo mi, ako vi kažete u karijeri, na ovce i Brisela, vojte Hrvatsko. Ne? 1. srpnja prošle godine je bio samo znak da imamo prekriž prilika koje ćemo iskoristiti ili koje nećemo iskoristiti. A to koliko ćemo, ovisi isključivo nama. U sljedećih 7 godina imamo toliko sredstava da praktično svaka jedinica lokalne samouprave može još jedan proračun dovesti u svoju općinu, u svoju grad, u svoju županiju. Nažalost, svjedoci smo da u prethodnu godinu dana Hrvatska jeste uplatila 3 milijarde kuna u europski proračun, a da nije dobro ništa. Da bismo to promijenili, treba mijenjati neke relacije, treba mijenjati neke ljude. Lista broj 6 na ovim izborima za Europski parlament je skupila ono najbolje što Hrvatska u ovom trenutku ima. Ta lista sa nositeljem našim Andrijom, Andrejom Plenkovićem, će sigurno biti 25. svibnja pobjednička lista i sigurno će to biti još jedan korak ka sljedećem cilju. A to su parlamentarni izbori na kojima ćemo ove pomesti, i uspostaviti ono što treba, a to je vratiti građanima Hrvatske, osmijeh na lica i prisjetiti domoljublje koje je vladalo 90. godina kad se stvarala Hrvatska. Sjetimo se 90. godina, bilo je pola milijuna izbjeglica i prognanika. Niko nije spavao na ulici, niko nije čepao po kontejnerima. Svima je osmijeh bio na licu, jer im je domovina bila na prvom mjestu. U međuvremenu neke su se stvari promijenili, ali je vrijeme da se vratimo na ispravan put i da se prisjetimo i ono što je prvi predsjednik nezavisne Hrvatske rekao, sve za Hrvatsku, ali Hrvatsku nikom nikad i ni za što. Zaboravili smo to. I dopustili smo ovima,
bez vjere i znamenja, da upravljaju našom sudbinom. Samo zbog toga jer mi nismo bili složni. Ali vrijeme je da to promijenimo. Razlog tome je 400.000 ljudi na Zavodu za nezaposlene koji čeka samo jednu stvar. Želi smo ostvariti svoj ustavno pravni posao. Je to puno? 1.200.000 umirovljenika ima samo jednu želju. Mirovinu koja će biti dostatna za život dostojan čovjeka, a ne da će prka po kontejnerima. Imam 1.500.000 radnika, imam samo jednu želju. Da na kraju mjeseca imaju plaću, što je njihova obitelj, ne živjeti u blagostanju, već normalno živjeti, skromno živjeti. Da bi to bilo, bitno je da se 25. svibnja izađe na izbore. Ne samo vi ovdje, jer je nota bene jasno da ćete vi dati glas ovoj listi. Bitno je koliko ćete vi ljudi motivirati. Jer ako svako od vas motivira 50 ljudi, i svako od tih 50 još nekoliko, onda mi nosimo takvu pobjedu i tako ćemo razbucati ove da se neće skupiti sljedećih 30 godina. A ne bi trebalo. Mi u ovom trenutku sa naše liste prošle godine u Briselu imamo 6 ljudi koji su svojim aktivnostima pokazali da su najbitniji članovi. Ali imamo i ove druge, od kojih jedan kaže kako se s premijerom iz predsjednikom svoje stranke nije čuo cijelo vrijeme u Briselu. A šta mislite, koga imamo predstavljati od tada? Vas ili sebe? Mi imamo sasvim drugi cilj. Mi želimo iznjedriti 11 kandidata koji će braniti nacionalne interese i koji će u Briselu imati samo jednu misao, bez obzira iz koje političke opcije došli, a to je da brani hrvatske nacionalne interese koji iz koje god stranke bio. I to im mora biti zadatak. Jedan, ja kažem, veliki čovjek je rekao da hrvatska ptica ima dva krila. Pravo je. Sjetimo se s početkom 90. kad je ta ptica na tim krilima pobjede ostvarila one svoje presnove. Ta ptica mora biti prisutna u Briselu svaki puta kad su nacionalni interes u pitanju. A kad su neki ideološki svjetonazorski, dopustit ćemo im da rade što ih god volje. Da bi to tako bilo, 25. svibnja ne moramo prepustiti ništa slučaja. Jer 26. je kasno. Da bilo kakove analize zašto nismo i zašto smo mogli, nismo mogli. Ovom prilikom posebno pozivam sve naše građane treće životne dobe da dobro pripaze kad izlazu na biralište. Jer sjetimo se, prošle godine preko 5% je bilo nevažećih izlišao. A biračko tijelo u Miljeničku, dakle treće životno to, je upravo ono biračko tijelo koje u najvećem postupu izlazi na izbore. I zašto prijatelji svi imate mogućnost zaokružiti bilo kojeg kandidata, ali opet u listi broj 6. Nakon te listi broj 6 imate 11 imena. Imate 11 apostola koji već mjesec i pol dana obilaze Hrvatsku. Ne da bi vadili glasove, ne da bi nagovarali ljude, nego da bi nam dali što moguće više informacija, da bismo ljude uvjerili što mi to nudimo. A onda neka ljudi kažu sami 25. svibnja što hoće. Ali jedno sigurno, ne treba nam nikad srcati da nam nikad lošije nije bilo. Da bi nam bilo bolje i da bi naši europarlamentarci imali dobar connection sa vladom i parlamentom, 25. svibnja zajedno pobjedimo novim izborima i za toga da parlamentarne, ali prije svega, još jednom ću ponoviti ono što je dr. Frank Duma kazao, ponavljam još jednom, idemo po pobjedu, sve za Hrvatsku, Hrvatsku nikom, nikome, ni za što. Hvala.